Zarahemliji kralj Mosija okupio sav narod, te s njima podijelio Limhjevu i Alminu povijest kako bi ti narodi postali ujedinjeni. Alma je tada podučavao i krstio Limhja i njegov narod. Pod Mosijinim vodstvom Alma je odijelio svećenike i učitelje, te u cijeloj Zarahemliji organizirao 7 kongregacija. Novi su obraćenici povećali crkvu, no mnogi mladi nisu imali vjere. Među nevjernike su se ubrajali i Alma mlađi te Mosijini sinovi. Kad su jednoga dana ta petorica radili na uništenju crkve, zaustavio ih je anđel. Zašto progoniš crkvu Božju? Ništa njegovu crkvu neće srušiti doli prijestupa naroda. Gospod je čuo molitve oca tvojega. Ja dođo kako bih te priveo k spoznaji Božje moći i vlasti. Možeš li poreći moć Božju? Prestani uništavati crkvu. Almino čuđenje biješe toliko da je zanijemio i nije se mogao pomaknuti. Sinovi Mosijini odvedoše Almu mlađega ocu njegovu. Alma stariji bio je sretan, jer je znao da je to Božje djelo. Pozvao je mnoštvo da se okupi i posvjedoči što je Bog učinio za njegovu obitelj. Alma stariji i svećenici crkve postili su i molili za Almu mlađega. 2 dana kasnije Alma je zadobio snagu i bio iscijeljen. Obratio se i Gospod ga je otkupio. Alma i sinovi Mosijini posvjedočili su o svom obraćenju i pokušali popraviti štetu koju su počinili crkvi. Mosijini su sinovi htjeli pomoći i Lamancima. Tako, kada im je otac ponudio da jedan od njih postane kralj, sva 4 su ga odbili i otišli propovijedati evanđelje Lamancima. Pošto je Mosija bio vidjelac, preveo je zapise Jaredovaca sa mjedenih ploča. Tada je te ploče i sve ostale zapise koje je dobio predao Almi mlađemu.